i uvijek pišući negdje u dnu svojih misli, a ponekad i pred živom slikom krvi, smrti i razaranja, nisam zaboravljao borce, hrvatske branitelje koji nisu imali sreće, koji nisu dočekali svoje misli, a kamoli svoje obitelji i svoje ljubavi. Bio je ovo ulomak iz knjige Siniše Glavaševića. Nismo ih zaboravili ni mi, ovdje danas okupljeni. Koliko su ljubili, koliko su nesebično ljubili svoju zemlju i svoje prijatelje, posvjedočili su krvlju svojom. I sam Isus Krist je rekao, nitko nema veće ljubavi od ove, dati život svoj za prijatelje svoje. I nestalim braniteljima i civilima odajemo počast minutom šutnje. Neka im je vječna slava i hvala. 18 je godina minulo od kako se ovim selom razlila neizbrisiva bol. Ali od boli koju nam liječe naša predivna djeca, veća je radost života, oprosta i ljubavi. Što su Bogdanovci njima, našoj djeci, reći će nam Mateja Prce, učenica 4. razreda, u svom literarnom dijelu Bogdanovci. Malo mjesto koje se prije svega nalazi u mome srcu. Tu živim, igram se, družim i prijatelje stječem. Volim sve što se u njima nalazi. Od najmanje biljčice do svakog čovjeka dobra srca. Bogdanovci su smješteni na jednom brijegu, između Vinkovaca i Vukovara. Imamo školu u koju ja rado idem. Tamo su moji prijatelji koji mi puno znače. Ja najviše volim kada dođemo na nogometno igralište. Tijekom rata bilo je porušeno i pusto, ali su vrijedni ljudi ponovno sve to digli na svoje noge i igralištem se ponovno zakotrljala lopta. Oko našeg sela svuda su okolo žitna polja. Svaki dan u cik zore ratari vrijedno obrađuju svoja polja i oranice. U blizini je jedna mala rijeka, Vuka. Ona svaki dan mirno teče i u njoj se odražava svo to prekrasno cvijeće i drveće. Tako vam živi moje malo, ali ne i manje vrijedno selo. Hrvatska zemlja, ne bojim se nikoga kada branim dom. Hrvatska je za me sveta, tu sam svoj na svom. Hrvati su drevni narod i ponosim svoj. Navikli su branit svoje, znaju što je bolj. Svakom želim mir i sreću, ali nek se zna, tko god dine Hrvatsku, bit će zla. Ne bojim se nikoga, kada branim dom. Hrvatska je za me sveta, tu sam svoj na svom. Pišući negdje u dnu svojih misli, a ponekad i pred živom slikom krvi, smrti i razaranja, nisam zaboravljao borce, hrvatske branitelje koji nisu imali sreće, koji nisu dočekali svoje misli, a kamoli svoje obitelji i svoje ljubavi. Bio je ovo ulomak iz knjige Siniše Glavaševića. Nismo ih zaboravili ni mi, ovdje danas okupljeni. Koliko su ljubili, koliko su nesebično ljubili svoju zemlju i svoje prijatelje, posvjedočili su krvlju svojom. I sam Isus Krist je rekao, nitko nema veće ljubavi od ove, dati život svoj za prijatelje svoje.
nestalim braniteljima i civilima odajemo počast minutom šutnje. Neka im je vječna slava i hvala. 18 je godina minulo od kako se ovim selom razlila neizbrisiva bol. Ali od boli koju nam liječe naša predivna djeca, veća je radost života, oprosta i ljubavi. Što su Bogdanovci njima, našoj djeci, reći će nam Mateja Prce, učenica 4. razreda, u svom literarnom dijelu Bogdanovci. Malo mjesto koje se prije svega nalazi u mome srcu. Tu živim, igram se, družim i prijatelje stječem. Volim sve što se u njima nalazi. Od najmanje biljčice do svakog čovjeka dobra srca. Bogdanovci su smješteni na jednom brijegu, između Vinkovaca i Vukovara. Imamo školu u koju ja rado idem. Tamo su moji prijatelji koji mi puno znače. Ja najviše volim kada dođemo na nogometno igralište. Tijekom rata bilo je porušeno i pusto,